U mekom plavetnilu mora i neba Brač priča svoje priče. O maslini i kamenu, crkvici i skrivenom samostanu, vinogradu što strminom silazi do mora. Malena mjesta srca moga, tako im je pjevao veliki hrvatski pjesnik Tinujević, po majci Bračanin. Na sjeveru otoka Dol, slikovito selo koje svjedoči o stoljetnom kamenoklesarskom umijeću. Na jugu otoka Bol, turistička atrakcija sa svjetski poznatom plažom Zlatni rat. Malo tko zna da su ova dva mjesta na suprotnim stranama otoka fizički spojena, i to tunelom. U njemu je skrivena žila kucavica, cijev koja cijeli kraj opskrbljuje pitkom vodom, otočnim zlatom. Prije uposlenja ovog tunela, praktički samo sjeverna strana otoka je imala vodu. I to bočatu vodu iz izvorišta ovdje nekih lokalnih. A nakon izgradnje tunela omogućio se procvat turizma na drugoj strani. To je sad najjača grana, naravno, na otoku, i bez toga nema života i ljudi. Ovdje su ljudi ponosni na pretke koji su se mudro borili za kap pitke vode. Na svakom koraku dočeka vas gustirna za prikupljanje kišnice. Ova, u pastirskom naselju Gažul, na početku je planinarske staze koja vodi prema Vidovoj gori, sa 778 metara najvišem vrhu Jadranskih otoka. To je zapravo pojilište za mnogobrojne otočne ovce. Penjući se dalje, naići ćete na još jednu gustoj šumi i napokon velika gustirna s koje se pruža širok pogled na jug. Da tu postoji kakva jama, odavde bismo se samo malo istočnije mogli spustiti u tunel Dol Bol, a možda i postoji, nada se vrsni speleolog Slave Nižetić, dok nas vodi u pustolovinu istraživanja. Naime, u tunelu je prilikom gradnje otkriveno 177 kaverni od ukupno 400 speleoloških objekata podzemnoga Brača. Ovaj je tunel pod planinom poseban izazov. Dobar dio tih kaverni zbog konfiguracije terena i tehničkih prepreka je začepljen, zazidan, jer predstavlja opasnost od urušavanja, a svako urušavanje moglo bi oštetiti ovu cijev koja nama toliko znači. Jednostavno, iz tih razloga to je zabetonirano i nije više moguće proći fizički unutra. Onamo kamo se može zavući samo vješt špiljar ponio je našu kameru i donio ovakve prizore. S prijateljima iz planinarskog društva Profunda već ima plan za daljnje istraživanje tunela, ne bi li se ipak ukazala dodirna točka između podzemnih i nadzemnih pejzaža. Kad bude hladnije vrijeme, tunel će isisavati zrak iz sebe vani i onda je plan poletiti sa dronom sa Vidove gore, a u tunelu zapaliti dvije bengalke i vidjeti da li će se crveni dim pojaviti negdje vani. U tom slučaju, izlazeći iz tunela, čestitamo sami sebi. Moći ćemo reći da smo prvi vidjeli ono što će tek postati atrakcija otoka Brača.